Dolazite ovdje vjerujući da nešto razumijete o svijetu. I odjednom vas sjeverne planine gledaju poput drevnih stvorenja. Gore, vrhovi se uzdižu tako oštro da se nebo čini rastrganim. I dok nastavljate dalje, taj kolosalni krajolik se mijenja bez upozorenja. Nekoliko kilometara južnije, pustinjska prašina se diže poput dima, kao da zemlja diše. U gradovima je tempo neumoljiv. Karači urla poput probuđene životinje. Lahore se nikad ne smiruje. Taškent je labirint uličica gdje se miris ugljena i začina miješa s motociklima koji zuje nekoliko centimetara dalje. Život se kreće brzo, ali ne iz žurbe. Kreće se jer svi žele prvi stići tamo, čak i ne znajući kamo idu. Međutim, samo trebate ući u selo da bi sve stalo. U ruralnim područjima pravila se mijenjaju, ponekad za nekoliko metara. Nitko vam to ne objašnjava. Jednostavno to osjetite. Pogledi su intenzivni. Gostoprimstvo je umjetnost, ali i filter. Dočekuju vas čajem, ali čitaju vam dušu dok ga pijete. Svaka gesta je važna. Svaka riječ je vagana. I baš kad pomislite da ste nešto shvatili, Pakistan vam otkriva još jednu istinu. Na ovom putovanju otkrićete zašto je ova zemlja teško shvatljiva. I zašto joj to možda nikada nije bila namjera. Zemlje gdje stvarnost mijenja oblik. Posljednji tračak uvoda još uvijek visi u zraku kada se pojavi prvi krajolik. Teren toliko ogroman da je teško povjerovati da postoji na istom planetu kao i prenapučeni gradovi. Pred vama se otkriva pustinja koja ne nalikuje kopnu. Više izgleda kao mirno more. Pijesak se proteže kao da je živ, a svaka dina mijenja oblik s vjetrom. Tu sve počinje. Jer da biste razumjeli Pakistan, prvo morate razumjeti kako ove zemlje oblikuju duh onih koji ih nastanjuju. I dok ostavljate tu prvu sliku iza sebe, pojavljuje se nešto što prekida tišinu pustinje. Sela koja izranjaju među dinama. Nisu velika, niti su moderna. Čine se kao ostaci prošlosti koja je odbila nestati. Kuće su izgrađene od blata i drveta. Duge sjene bacaju se na ulazu u svaki dom. Ljudi se kreću polako, ne od iscrpljenosti, već zato što ovdje vrućina diktira tempo. Nitko ne prkosi suncu. Nitko ne trči pod tim nebom. Iz ovih sela ruta vodi do dolina koje potpuno mijenjaju ton putovanja. Prijelaz je nagao. Prelazite iz žute pustinje u intenzivno zelenu bez upozorenja. Rijeke se vijugaju između planina kao da bježe od nečega. I dok se približavate, primjećujete kako njihove vode ostavljaju različite tragove ovisno o godišnjem dobu. Postoje trenuci kada su bistre poput stakla. Ponekad postaju neprozirne, gotovo metalne. Mještani kažu da voda nosi priče, da donosi tajne onoga što se događa gore, u područjima gdje nitko ne ulazi bez dopuštenja. S ovom promjenom krajolika mijenjaju se i ljudi. U dolinama lica izgledaju drugačije, oči imaju mekši sjaj. Glasovi su manje oštri. Unatoč tome, osjeća se ista snaga. Snaga rođena iz suočavanja s planinama koje izgledaju poput bogova. Ovdje život ovisi o tome da znamo slušati zemlju. I stanovnici to znaju. Znaju kada se pokrenuti, znaju kada šutjeti. Znaju kada se približava oluja, čak i ako je nebo plavo. Iz ovih planina potječu ceste koje vode do najizoliranijih regija zemlje. I slijedeći ih, shvaća se zašto toliko putnika govori o Pakistanu kao o nepredvidljivoj zemlji. Postoje područja gdje je vrijeme neobjašnjivo stalo. Tamo su tradicije teže od kamenja Himalaje. Sela funkcioniraju po drevnim pravilima, pravilima koja nitko nije napisao, ali ih svi poštuju. Na tim mjestima stranac nije samo posjetitelj. Oni su hodajuća glasina. Ova atmosfera misterije pojačava se kada se pojave enklave, koje vlada savjetuje da ne dolaze. Regije u kojima je ulazak stranaca zabranjen. Mjesta gdje pisani zakoni imaju manje važnosti od riječi starijih. Kontrola nije vidljiva, nema ograda, nema vojnih postaja na svakom uglu. Ali se osjeća. Pritisak je u zraku. To je tiha budnost koja vas podsjeća da ove zemlje nisu otvorene za svakoga. I baš kada se putovanje čini da se stabilizira, pojavljuje se područje gdje se ceste raspadaju, gdje se stvarnost ponovno mijenja. Staze se sužavaju. Planina se zatvara kao da vas želi progutati cijelog.
Prašina se lijepi za vašu odjeću. Motor slabo tutnji. Ipak, lokalno stanovništvo kreće naprijed bez straha. Za njih ove rute nisu opasne. One su test. Svaki zavoj je izazov. Svaki viseći most podsjetnik je da život ovdje nije ugodan. Težak je, ali je i dostojanstven. Nakon prelaska ovih ruta, sela otkrivaju detalj koji nije vidljiv izdaleka. U mnogima od njih moć leži u rukama onih koji se nikada ne pojavljuju na fotografijama. Lokalni čelnici odlučuju što je dopušteno, što se šuti, tko ulazi, a tko ne. Službena vlast dolazi, ali ne vlada. Vladaju oni koji poznaju planinu. Vladaju oni koji znaju čitati vjetar. Vladaju oni koji se sjećaju ratova, koji se ne pojavljuju u knjigama. I unutar ovog svijeta nevidljivih pravila pojavljuje se nasilje. Nasilje o kojem nitko ne govori otvoreno. Nije uvijek fizičko. Ponekad je to tišina, raseljenje, dugi pogled. U ovim regijama stabilnost ovisi o sporazumima koji se prenose s generacije na generaciju. Prijetnja ne viče, ona šapuće. I stanovnici uče živjeti s tom napetošću bez gubitka prisebnosti. Gradovi koji dišu sumnjom i željom Karači je prvo što vas pogodi. Ne dočekuje vas, obuzima vas. Čim izađete iz automobila, zrak je gust od soli, dima i nečeg električnog što ne možete sasvim definirati. To nije grad. To je živi organizam koji diše frenetičnim tempom. Trube nisu buka, one su jezik. Motocikli koji jure pored vaše ruke nisu kaos, one su koreografija. Karači živi kao da se boji zaustavljanja, kao da bi se nešto moglo slomiti u pauzi. Ovdje se o životu ne raspravlja, on se gura naprijed. Ulice se čine improviziranima, ali postoji unutarnja logika, neka vrsta društvenog kompasa koji svi znaju osim vas. U istoj minuti možete vidjeti muškarce u zapadnjačkim odjelima kako hodaju uz druge koji kao da su izašli iz drugog stoljeća. Mladi ljudi sa slušalicama pored starijih ljudi čije oči čuvaju tisućljeća iskustva. Žene omotane od glave do pete prekriže se pred djevojkama u uskim trapericama i savršenom šminkom. Sve koegzistira, ali taj suživot je krhak. Jedan pogrešan pogled dovoljan je da se atmosfera promijeni. Nekoliko blokova od luke, tržnice eksplodiraju kao da svijet ne može sadržavati toliko boja. Voće kao da sjaji iznutra. Miris svježe ribe miješa se sa začinima koji peku nos. Prodavači izvikuju cijene s gotovo mističnim autoritetom. Svaki štand je svemir. Jedan prodaje tave, drugi tepihe, treći antikvitete koji možda nisu toliko stari, ali ipak pričaju priče. I usred svega toga uvijek postoje oči koje promatraju. Karači vibrira, ali i budno pazi. Ovaj grad ima dva lica, vidljivo i skriveno. Vidljivo vidite na dnevnom svjetlu, u staklenim uredima, u kafićima gdje mladi ljudi pokušavaju na svoj način kopirati estetiku Dubaja. Ali kada padne noć, pojavljuje se drugi Karači. Onaj gdje pravila postaju elastična. Postoje kvartovi u kojima vlada tišina i drugi gdje glazba krši svako pisano pravilo. Nije opasan grad po definiciji, kako mnogi stranci vjeruju. To je nepredvidiv grad, onaj koji zahtijeva da razumijete njegove kodove prije nego što vam dopusti da lako dišete. Lahore s druge strane ne viče. On zavodi. To je grad u kojem povijest visi u zraku, gdje svaka zgrada kao da krije priču o ljubavi ili ratu. Centar vibrira težinom stoljeća, ali moderne četvrti mogle bi pripadati bilo kojoj globalnoj metropoli. Lahore ima nešto što Karači nikada neće imati, staromodnu, gotovo kazališnu eleganciju. Avenije su obrubljene drvećem, a parkovi kao da su stvoreni za duge razgovore i obećanja koja se nikada ne ispunjavaju. Ali nemojte se zavaravati. Ispod te ljepote, Lahore također diše sumnjom. Ovdje društveni nadzor nije uvijek vidljiv, ali se osjeća. U nekim četvrtima žena samo treba izaći bez prikladnog pratitelja da bi je oči pratile poput sjena. U drugima, iznenađujuće, vlada sloboda koja razbija sve stereotipe. Postoje kafići u kojima mladi umjetnici raspravljaju o filozofiji, gdje parovi sjede preblizu, gdje je glazba glasnija nego što bi trebala biti. Prostori u kojima se Pakistan, na nekoliko sati, prestaje osjećati kao Pakistan.
Samo nekoliko metara od ovih oaza nejednakost postaje brutalna. Crvene ciglene vile čuvaju naoružani stražari, ali iza ugla nalaze se kuće bez prozora, neasfaltirane ulice, djeca koja prodaju cvijeće s osmjesima prevelikim za surovost svoje okoline. Lahore je takav, vječna kontradikcija. Ljepota i bijeda sudaraju se poput tektonskih ploča, ali iz tog sudara rađa se posebna, gotovo zarazna energija. Islamabad je nešto sasvim drugo. Grad izgrađen da bude savršen. Ravne ulice, susjedstva organizirana poput kutija, parkovi dizajnirani s preciznom geometrijom. Islamabad želi biti civiliziran, moderan, gotovo europski. I uspijeva do određene mjere. To je grad u kojem se donose odluke, gdje živi politička elita, gdje diplomati šetaju bez žurbe. Ali to savršenstvo dolazi s cijenom. Život ovdje se čini promatranim. Više nego u Karačiju, više nego u Lahoreu. Islamabad je uredan jer mora biti, tih je jer je mir obavezan. U Islamabadu sjene nisu toliko očite, ali su tu. Elegantni kafići, gdje se za jednim stolom govori 5 jezika, skrivaju razgovore koji nikada ne bi smjeli napustiti te zidove. Mnogi mladi ljudi dolaze tražeći slobodu, ali većina otkriva da društveni nadzor ne nestaje s čistim avenijama. Jednostavno postaje pristojniji, tiši. Represija ovdje ne viče, ona se smiješi. Unatoč tome, Islamabad također ima svoj dvostruki život. Samo koraknite od diplomatskih područja i grad otkriva neočekivano lice. Postoje susjedstva u kojima se kuće miješaju s improviziranim radionicama, gdje djeca igraju nogomet među starim vozilima, gdje obiteljska okupljanja traju do zore i nitko se ne trudi slijediti pravila. Ovdje se modernost rastvara. Urbano postaje duboko ruralno u nekoliko minuta. I između ova 3 grada, Karačija, Lahorea i Islamabada, postoje stvarne priče koje otkrivaju kako je živjeti u stalnom pregovaranju između želje i sumnje. U Karačiju čovjek po imenu Šabir živi u susjedstvu u kojem ga svi poznaju, ali nitko zapravo ne zna tko je on. 20 godina vozi taksi, a ipak svaki dan ga netko pita, dakle iz kojeg si kraja? To nije znatiželja. To je pokušaj da ga se kategorizira, da ga se smjesti na nevidljive karte grada. Tako funkcionira Karači. Identitet je slagalica jezika, susjedstva, religije i prezimena. Svaki dio definira koliko daleko se možete kretati, gdje možete raditi, pa čak i tko vas prvi pozdravlja. U Lahoreu, mlada žena po imenu Amna napušta svoju kuću otkrivene kose samo kada stigne na svoje sveučilište. U svom susjedstvu to ne bi mogla učiniti bez izazivanja šaputanja. Ali na kampusu ona je drugačija osoba. Tamo se smije, eksperimentira, izražava se. To su 2 svijeta odvojena 10-minutnim putovanjem na posao. Njezin život je njihalo, sloboda i ograničenja svaki dan. U Islamabadu inženjer po imenu Rafik živi u stambenom kompleksu gdje je sigurnost ekstremna. Kamere na svakom uglu, čuvari koji pretražuju posjetitelje, pravila koja zabranjuju noćna okupljanja. Ali svakog petka navečer, on i njegovi prijatelji voze 15 minuta do male tržnice gdje trešti glazba, a štandovi s hranom rade do 3 ujutro. Tamo, daleko od urednog savršenstva grada, osjećaju da im to dopušta da dišu. Ove priče nisu iznimke. Jedan su puls urbanog Pakistana, zemlje rastrgane između budne tradicije i zavodljive modernosti. Gradovi su ogledala ove borbe. Karači pokazuje intenzitet. Lahore, dualnost. Islamabad, iluzija kontrole. I unutar ovog trokuta postoje noćni kutovi gdje se privid raspada. U Karači postoje nevidljivi barovi, skriveni u kućama bez znakova. Prigušena svjetla, zatvorena vrata, lagana glazba. To su prostori gdje se zabranjeno čini dopuštenim, ali samo za neke. Noć u Lahoreu vibrira na drugačiji način. Restorani koji kasno zatvaraju, terase gdje obitelji satima čavrljaju, ali i područja u koja policija radije ne ulazi. Islamabad, iako diskretniji, ima privatne zabave koje funkcioniraju po jednostavnom pravilu. Što se dogodi unutra, ostaje unutra. Ipak, izvan noćnog, zabranjenog i dvosmislenog, postoji nešto moćnije. Život. Život koji kuje svoj vlastiti put usred ograničenja, znatiželjnih pogleda i nejednakosti. Život koji opstaje. 3 grada, 3 temperamenta, 3 načina disanja sumnje,
i želje. Jer u Pakistanu urbano nikada nije samo urbano. Uvijek je granica između dopuštenog i skrivenog, između javnog i intimnog, između onoga što se vidi i onoga što se sanja. I kada hodate kroz ove gradove, osjećate da vas nešto promatra, ali i da vas nešto zove. Okus rođen između dima i vjere miris stiže prije bilo kakvih riječi. To je često slučaj u Pakistanu. Prethodno poglavlje nas je ostavilo na ulicama koje su skrivale želje i sumnje, pa je logično da sada ulazimo na mjesto gdje nitko ništa ne skriva, kuhinju. Ovdje se istina ne skriva. Ona miriše, gori, ostavlja mrlje. A kada se nešto kuha u Pakistanu, ne radi se u tišini. Radi se s bukom, s parom, rukama koje su naučile spajati tradiciju i vjeru u istoj kutlači. Taj prvi nalet mirisa obično dolazi od birjanija. A budući da govorimo o onome što osjećate u zraku, budimo jasni. Birjani ne hrani, on hipnotizira. Riža postaje žuta. Meso omekšava kao da se predaje. Začini se ne miješaju. Bore se jedni protiv drugih kako bi vidjeli koji dominira. Jelo koje je rođeno prije stoljeća, kada su drevni putnici ostavili svoje recepte razasute po ovim rutama. Ljudi ga ovdje kuhaju u velikim metalnim posudama koje podrhtavaju od vatre. I dok poklopac zatvara svu paru, cijelo susjedstvo zna da netko slavi. Jer nitko ne priprema birjani za jelo sam. Nikad. Prolazeći pored tog lonca koji izgleda kao uspavani vulkan, nemoguće je ne slijediti trag dima. Taj dim vas vodi do niharija. A budući da smo pričali o jelima koja slave, sada ulazimo u ono koje liječi. Nihari se kuha satima, ponekad cijelu noć. Pripremaju ga u malim kuhinjama ili u restoranima koji nalikuju toplim špiljama. Meso se topi dok se juha zgušnjava. Kuhar miješa kutlaču s trpljenjem redovnika. Ne žuri, ne gleda na to s tjeskobom. Jer nihari zahtijeva vrijeme, baš kao što vjera zahtijeva ustrajnost. Zato mnogi kažu da je to jelo duše. Ne iz poetskih razloga. Kažu to jer zimi, kada hladnoća probije kožu, zdjela niharija vraća vaše tijelo u život. Nakon te guste juhe, nepce žudi za nečim izravnijim. Zato prelazimo na karahi. I budući da smo pratili put vrućine, evo je kako se oslobađa. Karahi zvuči poput male oluje unutar pocrnjelog voka. Ulje prska. Meso cvrči. Rajčice se tope bez napora. Ljudi ga vole jesti ravno iz vatre. Bez čekanja. Bez manira. A kada netko stavi karahi na stol, nema potrebe da se to najavljuje. Buka ga sama najavljuje. To je jelo koje ne traži dopuštenje. Ulazi, snažno udara, osvaja. Dok su nam jezici još uvijek vrući, vrijeme je za predah. A budući da smo upravo izdržali toliko vrućine, sada gledamo nešto nježnije. Parathe. Nisu glavno jelo. One su utočište. Mjese se na uličnim štandovima gdje je tlo prekriveno brašnom. Kuhar baca tijesto u zrak i spljošti ga pokretom koji se čini koreografiranim. Kruh poprima oblik. Zatim pada na tavu koja ga nemilosrdno porumeni. Jede se s medom, s jajetom, sa svime što je dostupno. Ali najčešći način je jesti ga samog. Jer dobra parata ne treba društvo. A kad zakrcka, ljudi na trenutak utihnu. Zvuči jednostavno, ali u Pakistanu je kruh također gesta naklonosti. Nakon kruha, prirodni put vodi nas do pića koje vlada zemljom, čaja. A budući da smo već obradili nekoliko moćnih jela, sada je vrijeme da se usredotočimo na nešto što se čini skromnim. Čaj nije samo čaj. To je ritual, izgovor, način govora bez govora. Priprema se u malim loncima koji neprestano vriju. Uvijek ima kardamoma, ponekad dumbira, ponekad gustog mlijeka, koje sve pretvara u gotovo zaraznu mješavinu. Ljudi piju čaj da bi razmišljali, da bi pregovarali, da bi se svađali, da bi se zaljubili. U Pakistanu, ako vam netko ponudi čaj, otvara vam vrata, čak i ako to ne kaže. Ova gesta nuđenja nečeg toplog povezuje se s drugim običajem, gostoprimstvom. A budući da smo upravo pričali o čaju, vrijedi dublje istražiti. Ovdje vas nitko ne pita jeste li gladni, pretpostavljaju da jeste. A ako kažete ne, ne vjeruju vam. Hrana se nudi kao da je zakletva. U mnogim domovima ljudi kuhaju više nego što im treba. Ne iz rasipnosti, već iz navike. Jer ideja da se nekoga ostavi bez tanjura na stolu graniči s nepristojnošću.
Ljudi mogu živjeti s malo, ali nikada neće dopustiti gostu da malo jede. I nije važno je li kuhinja velika ili mala, uvijek postoji dodatno jelo. Ponekad dva, gostoprimstvo ne poznaje granice. Taj blagi višak vodi nas do tržnica. I nakon što smo došli iz intimnosti naših domova, sada izlazimo u buku koja pritišće sa svih strana. Pakistanske tržnice nikad ne miruju. Vrućina je zagušljiva, štandovi su zbijeni jedan do drugoga. Miris se miješa s vikanjem i smijehom. Meso se reže točno pred vama. Povrće sjaji kao da ima vlastito svjetlo. Ulje cvrči. Prodavači ne samo da prodaju. Oni zavode. Oni uvjeravaju. Oni se bore za kupca. Ovdje hrana nije predmet. To je spektakl. I svaki štand, kao da priča priču kojoj nisu potrebne riječi. Kretanje kroz te prolaze tjera nas da razmišljamo o nečemu drevnijem. Jer ako se hrana danas doživljava s takvim intenzitetom, to je zato što nosi stoljeća povijesti. Mnogi recepti dolaze iz trgovačkih putova koji više ne postoje. Drugi su rođeni u kuhinjama nomada koji su živjeli bez zidova. Neki su stigli s osvajačima koji su kasnije otišli. Zemlja je naučila miješati sve bez traženja dopuštenja. I tako, svako jelo ima skrivenu baštinu. Ponekad perzijsku, ponekad afganistansku, ponekad arapsku, ali uvijek pakistansku. Fuzija nije koncept. Kuša se, uživa se. Imajući na umu sve te utjecaje, vraćamo se nečemu intimnijem. Jer dok povijest objašnjava zašto recepti postoje, ljudi objašnjavaju zašto opstaju. Ovdje hrana nije pripremljena samo da napuni želudac. Pripremljena je da šalje poruke. Birijani može biti isprika. Čaj može biti sjedni, želim ti nešto reći. Paratha može značiti nedostajao, lasi mi. Hrana funkcionira kao paralelni jezik. Iskrenija. Izravnija. Kad riječi zakažu, uvijek se pojavi jelo. Ovaj način govora bez riječi vodi nas do dubljeg kuta. Odnosa između hrane i vjere. Zaobilazili smo temu, ali ovdje postaje neizbježna. Mnoga jela poslužuju se na svete dane. Druga se izbjegavaju. Neka se kuhaju samo kako bi se označio kraj posta. Kad padne večer tijekom Ramazana, stolovi se ispune bojama i zvukovima. Ljudi mole. Zatim jedu. To nije samo obrok. To je duhovni čin. Vatra koja kuha također osvjetljava. I hrana postaje most između tijela i vjerovanja. Ništa ovdje nije pripremljeno bez namjere. Nakon tolike simbolične težine, ostaje nam promatrati što se događa kada stranac dođe za stol. Jer ako smo u prethodnim poglavljima vidjeli gradove i krajolike koji su budni i koji izazivaju poštovanje, ovdje nalazimo najtopliji dio zemlje. Pakistanski domaćin ne pita odakle ste. Pitaju vas što želite jesti. A ako kažete bilo što, griješite. Jer se bilo što pretvara u gozbu. Stranac se može osjećati promatranim na ulicama, ali za stolom se osjeća dobrodošlo. To je jedino mjesto gdje zemlja spušta svoju obranu. Taj zaključak ostavlja nam jasnu ideju, povezanu sa svime što je bilo prije. Ako Pakistan diše želju u svojim gradovima i misteriju u svojim planinama, diše identitet u svojoj hrani. Bez obzira gdje se nalazite, jelo će vas uvijek podsjećati gdje stojite. Ovdje okus nije ukras. To je izjava. Način razumijevanja života. I dok dim, vjera i začini nastavljaju plutati, čovjek shvaća da se ova zemlja ne može objasniti riječima. Objašnjava se vatrom. Žene iza vela i sjena. Nakon što smo govorili o onima koje kuhaju, dijele i održavaju ovaj kulinarski svemir, nemoguće je ne prijeći na temu koja uvijek budi znatiželju i poštovanje. Žene Pakistana. Njihova prisutnost se ne pokazuje kao u ostatku svijeta. Osjeća se. Ponekad iz daleka. Ponekad iz tišine koja teži više od bilo kakvih riječi. I premda mnogi vjeruju da ih sjene skrivaju, istina je da te sjene otkrivaju mnogo više nego što skrivaju. Da bismo razumjeli tu prisutnost, prvo moramo pogledati njihova lica. A budući da smo došli iz topline vatre, sada se okrećemo ljepoti koja se čini strpljivo oblikovanom. Na sjeveru su crte lica jasne, ponekad gotovo europske. Oči koje kao da imaju vlastito svjetlo i koje su u kontrastu s tradicionalnom odjećom. Na zapadu crte lica postaju jače. Intenzivni pogledi. Koža koja odražava suho sunce.
Na jugu se lice ponovno mijenja. Nježnije, toplije. Svaka regija ima svoj prepoznatljiv karakter. To nisu stereotipi. To su tragovi klime, povijesti, mješavina koje je ova zemlja doživljavala stoljećima. Ta fizička raznolikost vodi nas do načina na koji se odijevaju. A budući da dolazimo iz kontrasta između regija, sada vidimo još jedan kontrast. Šalvar kamiz, ta elegantna i skromna odjeća, mijenja boju ovisno o mjestu. U Karačiju tkanine svjetlucaju, u Lahoreu ves priča priče. U udaljenim selima odjeća je ozbiljnija, praktičnija. I među tim dizajnima pojavljuje se veo. Ponekad čvrst, ponekad lagan. Ne uvijek iz obveze. Ponekad iz običaja. Ponekad zbog identiteta. Ponekad zbog ukusa. Svaka žena ga nosi na svoj način, iako izvana može izgledati isto. S odjećom na umu, prirodan sljedeći korak je društveni pogled. Jer baš kao što svaka tkanina prekriva nešto drugo, svaka zajednica drugačije tumači ženstvenost. U nekim gradovima žena može hodati sama i osjećati se sigurno. U drugima je svaki pogled vaga. Promatra je, mjeri je. I premda to može zvučati neprijateljski, mnoge su žene naučile kretati se kao da hodaju po ledu. Pažljivo. Sa snagom. S dostojanstvom koje ne treba stvarati buku. Jer u Pakistanu je elegancija čin otpora. Ta društvena težina vodi nas do njihovih svakodnevnih života. Sada kada smo vidjeli kako ih se doživljava, vrijeme je da vidimo kako žive. Obrazovanje, na primjer, napreduje. Sve više djevojčica pohađa školu. Sve više žena stječe visoko obrazovanje. Ali još uvijek postoje regije gdje učenje ostaje izazov. Ne zato što ne žele. Zato što im okolina to ne dopušta. Kod kuće mnogi nose teret kućanstva. Koordiniraju, kuhaju, brinu se za druge i organiziraju. Pa ipak sanjaju o nečem više. Ne traže svi neovisnost. Neki žele upravo ono što imaju. Drugi žude za drugačijim životom. Ali malo tko to izgovori naglas. Nakon što smo bacili pogled na njihovu dnevnu rutinu, nemoguće je ignorirati njihove ambicije. A budući da smo došli iz tišine, sada je vrijeme da razgovaramo o željama. Mnoge žene žele pokrenuti posao, stvarati, raditi. Neke to čine iz svojih domova, pletući, vezeći, kuhajući kako bi prodavale. Druge ulaze u urede i na sveučilišta. U velikim gradovima već postoje odvjetnici, liječnici i novinari. Nije im uvijek lako. Zajednica prati svaki njihov korak, svaku gestu, svaki napredak. Ali one ustraju. Ne iz pobune, iz uvjerenja. Ovaj poticaj otkriva drugu stvarnost, ograničenja. I koliko god neugodna bila, moraju se priznati. Postoje obitelji u kojima žene ne mogu birati partnera, ili posao, ili studij. Postoje okruženja u kojima se ženska mišljenja čuju samo kada im to odgovara, gdje se skromnost zahtijeva kao da je štit. Ipak, mnoge žene pronalaze male pukotine kako bi bile same. Prijateljica od povjerenja, poluotvorena vrata, poslijepodne provedeno u kupovini bez nadzora, sitne slobode koje se čine ogromnima. Govoreći o ograničenjima, postavlja se najdelikatnije pitanje, njihovo kršenje. Jer dok neki prihvaćaju ta pravila, drugi im prkose. Ne uvijek otvoreno, ponekad minimalnim gestama. Žena koja odluči studirati bez dopuštenja. Druga koja odbija dogovoreni brak. Druga koja odluči raditi iako joj je rečeno da to nije ispravno. U gradovima neki izlaze noću kako bi vidjeli nekoga koga ne bi smjeli vidjeti. Drugi pišu priče pod pseudonimima. Drugi jednostavno žive kako žele i plaćaju cijenu. Njihova hrabrost nije uvijek vidljiva. Ali postoji. Ovaj kontrast između onih koji izazivaju i onih koji čuvaju vodi nas do ključne točke. Ne žele svi išta slomiti. Postoje žene koje žestoko brane tradicije, koje ih vide kao zaštitu, red, identitet, koje vole skromnost, koje smatraju veo dijelom svoje duhovnosti. Ne nose ga kao zatvor, nose ga kao štit. I važno je to razumjeti. Nisu sve sjene ili velovi znak ugnjetavanja, ponekad označavaju izbor. Ljubav pod nadzorom. U Pakistanu ljubav ne hoda slobodno. Hoda na prstima. Duboko udahne prije nego što se pokrene. Skriva se među gomilom i, kada može, izražava se pokretima toliko suptilnima da bi ih stranac propustio.
Ovdje je svaki osjećaj uokviren nevidljivom mrežom obiteljskih, vjerskih i društvenih normi koje prate svaku gestu. Ljubav nije zabranjena, ali je regulirana. Promatra se. Dovodi se u pitanje. Ipak, cvijeta. Počinje u gradovima, gdje milijuni mladih ljudi žive između dva svijeta. Danju pohađaju škole, sveučilišta ili poslove gdje se muškarci i žene miješaju, iako s granicama. Noću se vraćaju kući, u prostor gdje intimnost nije samo privatna, već i strogo podijeljena. Gdje ništa ne prolazi nezapaženo. Gdje poruka, poziv ili fotografija mogu izazvati neugodne razgovore ili stvarne posljedice. Čista ljubav, ali pod stalnim nadzorom. Tako je to opisala studentica iz Lahorea u neformalnom intervjuu. Nije rekla da je ljubav nemoguća. Mislio je na činjenicu da se svaka veza, čak i najnevinija, provjerava. Ali ta ista provjera rađa domišljatost, stvara strategije, stvara tajne puteve za viđanje, razgovor, osjećaje. U najnaseljenijim područjima, posebno u Karačiju i Lahoreu, trgovački centri postali su jedno od omiljenih utočišta za parove. Ne zato što su romantični, već zato što su neutralni. Obiteljski nadzor razvodnjen je među stotinama ljudi koji šetaju, kupuju i jedu. Tamo se dvoje mladih ljudi može slučajno sresti nakon škole. Trominutni razgovor pored trgovine odjećom može značiti više od 100 tekstualnih poruka. Knjiga razmijenjena s najvećom diskrecijom može sakriti pismo presavijeno između svojih stranica. A jednostavno, kako si, šapnuto usred buke gomile, može sadržavati cijelu priču. Ključ je diskrecija, kratki pogledi, izmjerene udaljenosti, proračunato vrijeme. Sve se radi brzo, sve se radi kao da se ne događa. Ali ne mogu se svi susreti dogoditi u javnosti. U konzervativnijim gradovima, poput Pešavara ili Kvete, čak i jednostavna razmjena riječi između muškarca i žene može izazvati sumnju. Tu kreativnost doseže višu razinu. Razgovori preko susjedove telefonske linije, poruke poslane sa sekundarnih računa ili sinkronizirane šetnje gdje par prolazi istom ulicom u isto vrijeme, bez zaustavljanja. To je ljubav proživljena poput tajne operacije, ograničeni spojevi, ali izuzetno značajni. Za zapadnjaka spoj može biti večera, film, šetnja. U Pakistanu je koncept drugačiji. Spoj može biti razgovor sa suprotnih krajeva knjižnice, sastanak u rikši samo radi 5-minutne vožnje, hodanje blizu jedno drugoga, ali ne zajedno u javnom parku, razmjena kartice s rukom napisanim brojem ili jednostavan susret na terasi obiteljske kuće, svaki sa svoje strane, odvojeni zrakom i društvenim normama, ali ujedinjeni namjerom. Parovi postaju majstori tajnosti. I svaka gesta koja bi drugdje bila banalna, nuđenje čaja, davanje cvijeta, dijeljenje viceva, ovdje poprima duboko, emocionalno i gotovo ceremonijalno značenje. Postaje čin hrabrosti, jer ljubav u nadziranom kontekstu zahtijeva ne samo želju, već i uvjerenje. Razgovor o romansi u Pakistanu također znači razgovor o obiteljima. Ovdje ljubav nije samo između dvoje ljudi, to je kolektivna stvar. Obitelji su čuvari časti, porijekla i društvenog poštovanja. Zato neodobreni odnos može postati tiha bitka. Postoje priče o mladim ljudima koji se vole godinama, a da to ne mogu izgovoriti. Priče o obećanjima danim s prozora, s krovova, iz poruka koje se trenutno brišu. Priče o emocionalnom otporu gdje pitanje nikada nije volimo li se, već možemo li si dopustiti da se volimo. Neki parovi uspiju uvjeriti svoje obitelji, drugi ne. Kada obitelj odbije vezu, otvaraju se dva puta: poslušati ili prkositi. Poslušati znači odreći se, prihvatiti brak o kojem su odlučili drugi, slijediti tradicionalni put. Prkos uključuje rizik, obiteljske sukobe, bolne prekide, društveni pritisak. Neki to čine, neki odlučuju boriti se za svoju povijest. Neki bježe, neki se čak i tajno vjenčaju, nadajući se da će vrijeme zacijeliti rane. Ali nijedan od ovih puteva nije lak. U Pakistanu voljeti protiv želja obitelji nije samo emocionalni čin, to je društveni čin sa stvarnim posljedicama. Tradicije koje krote duh. U Pakistanu tradicije nisu sjećanja, one su živa snaga. One su karta koja vodi milijune ljudi, čak i dok modernost pokušava stvoriti nove puteve.
Ovdje sve, od vjenčanja do svakodnevnog pozdrava, ima duboko značenje, ukorijenjeno u iznenađujućoj mješavini islama, regionalne kulture, drevnih praznovjerja i baštine koja prethodi zemlji stoljećima. To su tradicije koje ne samo da organiziraju život, već i oblikuju duh, discipliniraju ga i prate. Neke blistaju svojom ljepotom, druge svojim intenzitetom. I sve otkrivaju snažnu istinu. Pakistan je zemlja u kojoj prošlost još uvijek diše u sadašnjosti. Malo je stvari koje bolje pokazuju srce Pakistana od vjenčanja, ali nazvati to vjenčanjem je blago rečeno. Ovdje je vjenčanje višednevni festival, zamršena koreografija u kojoj sudjeluje cijela obitelj. Čak i oni koji se ne slažu ostavljaju po strani svoje napetosti, barem na nekoliko dana, jer vjenčanje nije samo proslava, to je pitanje časti. Ceremonije počinju s majunom, intimnim ritualom u kojem obitelj mladenke nanosi ulje i kurkumu kako bi je blagoslovila dobrim zdravljem i plodnošću. Prizor je prekrasan. Žene pjevaju, ruke obojene u žuto, nervozan smijeh, mladenka prekrivena cvijećem. Strancu se čini kao scena iz stare bajke. Zatim dolazi Mehndi, vjerojatno najživlji dan. Zrak se ispunjava bubnjevima i tradicionalnim pjesmama, dok su ruke i stopala mladenke prekriveni zamršenim uzorcima kane koji se izrađuju satima. Svaki dizajn ima svrhu: privući sreću, zaštititi od uroka, proslaviti ženstvenost. Barat, dolazak mladoženje u pratnji njegove obitelji, gotovo je teatralan. Muškarci u izvezenoj odjeći, žene koje blistaju pod draguljima i velovima, djeca trče među odraslima. Mladoženja ulazi uz glasnu glazbu, svjetla, latice i, u nekim slučajevima, plesove koji spajaju tradiciju i modernost. To je povorka koja označava službeni početak braka. Konačno dolazi valima, prijem koji priređuje obitelj mladoženje. Formalniji je, svečaniji, ali jednako važan. Ovdje obitelji pokazuju svoju gostoljubivost, svoj status, svoju velikodušnost. Sve se radi s jasnim ciljem: odati počast braku, i to na način koji ostavlja trajan dojam. Pakistansko vjenčanje je nezaboravno. Ne samo zato što je ogromno, već i zato što je to obred koji strukturira društveni život. Ujedinjuje obitelji, rješava napetosti, potvrđuje uloge i, u mnogim slučajevima, ponovno oživljava vezu s vjerom. Islam definira velik dio identiteta zemlje, a njegovi festivali obilježavaju emocionalni kalendar njezinih ljudi. Ramazan transformira čitave četvrti. Noći oživljavaju, ulice su ispunjene intenzivnim mirisima, a obitelji se okupljaju kako bi prekinule post iftarom, mješavinom duhovnosti, discipline i slavlja. Tijekom dana vlada tišina. Ulice kao da zadržavaju dah, ali kako pada noć, sve eksplodira. Svježe pripremljena hrana, osvjetljene džamije, razgovori koji traju do zore. To je mjesec u kojem se duhovnost stapa sa zajedništvom, gdje je strpljenje vrlina, a razmišljanje postaje rutina. Ramazanski Bajram, koji označava kraj Ramazana, eksplozija je radosti. Cijele obitelji posjećuju se, nose novu odjeću i razmjenjuju darove. To je dan kada nitko ne bi trebao jesti sam. Ulice vibriraju. Ali možda najintenzivnija proslava je Kurban Bajram, gdje milijuni obitelji žrtvuju životinju, obično koze, krave ili deve, slijedeći Abrahamovu tradiciju. Iako to može šokirati strance, za njih je to čin vjere, velikodušnosti i društvene odgovornosti. Meso se dijeli među obitelji, susjedima i onima kojima je najpotrebnije. To je ritual koji nas podsjeća da vjera također uključuje dijeljenje. U ruralnim područjima duhovnost poprima drugačiju nijansu. Ovdje je granica između religije, tradicije i praznovjerja mutnija. Neki rituali imaju predislamske korijene. Drugi kombiniraju sufijsku poeziju, plemenska vjerovanja i usmeno prenesene prakse. Rezultat je fascinantan svemir. Postoje ceremonije gdje se usjevi blagoslivljaju vodom donesenom iz svetog izvora. Postoje sela u kojima se šarene vrpce vežu za drveće kako bi se tražila zaštita. A postoje i rituali u kojima glazba, posebno dhol bubnjevi, izazivaju stanja transa tijekom mističnih proslava povezanih sa sufizmom. Sufijska svetišta su posebno otkrivajuća. Svaki tjedan stotine ljudi okupljaju se kako bi slušali kauvali,
duhovnu glazbu koja ponavlja poetske stihove sve dok emocija ne postane gotovo opipljiva. Žene, muškarci, stariji i djeca, svi se miješaju u iskustvu koje dovodi u pitanje sve krute pojmove religioznosti. Između duhova, magije i neobjašnjivog tradicije koje smo ranije vidjeli, otkrile su zemlju vođenu čašću i svakodnevnom vjerom. Ali potrebno je prijeći samo nekoliko kilometara da biste osjetili nešto drugačije. Stariji puls, sjena koja se ne uklapa u molitve ili obiteljske proslave. U Pakistanu duhovno ne ostaje unutar hramova. Izlijeva se seoskim cestama, skriva se u uličicama starih gradova i diše na mjestima gdje znanost ne uspijeva. Ovdje počinje druga dimenzija, ona misterija. Neki to nazivaju praznovjerjem, drugi govore o magiji. Ali za mnoge Pakistance to je pravi dio života. Paralelna stvarnost u kojoj su duhovi, energije i džini uobičajeni kao vjetar. I nitko to ne poriče, jer poricati to značilo bi izazvati ono što se ne bi trebalo izazivati. Najintenzivnije ceremonije obično se održavaju daleko od glavnih avenija, u selima gdje nestane struje, gdje se bubnjevi čuju izdaleka. Ljudi stižu u sumrak. Neki dolaze sa strahom, drugi s nadom. Mnogi traže lijek za nešto što liječnici nisu mogli objasniti. Ritual počinje jednostavno. Upaljena svijeća, uzdah. Stariji muškarac mrmlja stihove iz Kurana. Ali napetost brzo raste. Prisutni zatvaraju oči. Tišinu prekidaju bubnjevi. I svaki udarac označava promjenu u zraku, kao da je netko drugi ušao u prostor nepozvan. Vanjski promatrač mogao bi pomisliti da je sve to predstava. Ali potrebno je samo pogledati lica. Neki drhte nehotice, drugi plaču bez razloga. Zatim, kada duhovni vodič podigne glas, neki padaju na tlo kao da im je nevidljiva ruka savila koljena. Mještani to objašnjavaju bez oklijevanja. Duh odgovara. Ne raspravljaju se, ne opravdavaju se. Oni to žive. Nakon što svjedočimo ovim ruralnim ritualima, pomislimo da smo sve vidjeli. Ali sufijska svetišta podižu misterij na drugu razinu. Ovdje duhovnost nije mirna. To je vatra. To je glazba koja lupa u prsima. To je ples koji postaje molitva. Damal, najpoznatiji ples, transformira scenu. Muškarci se vrte, glave im divlje njišu, ruke su im podignute prema nebu koje kao da vibrira. Svaki pokret je most prema božanskom. I kako glazba postaje intenzivnija, neki ulaze u trans. Viču. Smiju se. Govore jezicima koje ne znaju kada su lucidni. Njihova se tijela kreću sama od sebe, kao da ih neka druga energija koristi da bi se izrazila. Oni koji se prvi put približe osjećaju strah, ali strah pomiješan sa znatiželjom. To je kao da stojite pred silom koja ne traži dopuštenje, jednostavno se manifestira. I čuvari svetišta to znaju. Zato brinu za one koji padnu na tlo. Pokrivaju ih dekama, lepezom ih omoću. Puštaju ih da se polako vrate u svoja tijela. Strani posjetitelji ponekad se ukoče. Ne znaju trebaju li gledati, povući se ili pobjeći. Ali lokalno stanovništvo se samo smiješi. Za njih je to normalno. Odrasli su gledajući ovo. I iako to ne razumiju u potpunosti, poštuju to. Nakon ovakve noći, čovjek treba razumjeti. Što potiče toliko ljudi da traže ova iskustva? Odgovor se pojavljuje kada razgovarate s dervišom, sljedbenikom sufizma koji živi odanošću. Objašnjavaju da tijelo ima ograničenja, ali duh ne. Kada glazba dosegne određeni intenzitet, duša se oslobađa. Kada bubnjevi ponavljaju isti ritam, srce se usklađuje s nečim većim. Derviši govore o ljubavi. Mističnoj ljubavi koja nema fizički oblik. Ljubavi koja boli, koja zahtijeva žrtvu, koja rastvara ego. I ta potraga može dovesti do stanja koja se izvana čine kao posjedovanje. Oni to vide kao susret s božanskim. Iako je sufizam duboko poetska grana islama, njegove prakse mogu se činiti radikalnima. Postoje molitve koje se ponavljaju stotine puta. Postoje meditacije koje traju satima. Postoje bdijenja gdje nitko ne spava. I postoje trenuci kada je tišina toliko teška da se čini kao da se svijet zaustavio.
ruralna područja čuvaju priče koje se rijetko izgovaraju naglas. Priče o ljudima koji govore tuđim glasovima. O mladima koji gube pamćenje danima. O ženama koje kažu da vide sjene kako se kreću bez tijela. Kada se to dogodi, obitelj odlazi Piru, duhovnom iscijelitelju koji spaja religiju, tradiciju i znanje koje se prenosi generacijama. Ovu figuru poštuju čak i oni koji kažu da ne vjeruju ni u što od toga. Pir ne radi kao zapadni svećenik. On sluša. On promatra. Dodiruje čelo oboljele osobe. Moli se tihim glasom. Udiše zrak na pacijentovu kožu. Piše svete stihove na male komadiće papira koji se zatim čuvaju u amuletima. A kada je situacija ozbiljna, izvodi kulturni egzorcizam. Egzorcizam nije uvijek nasilan. Ponekad je miran, gotovo očinski. Dijalog između iscijelitelja i onoga što je navodno ušlo u tijelo. Drugi put je napet. Pirov glas postaje čvrst, ruke se podižu, bolesnik vrišti. Svijeće trepere kao da nešto nevidljivo hoda okolo. Najskeptičniji to objašnjavaju kao napade panike ili emocionalne krize. Ali lokalno stanovništvo to vidi drugačijom logikom. Za njih ljudski svijet koegzistira s drugim svijetom. A taj drugi svijet nije uvijek ljubazan. Budući da govorimo o opsjednutosti, vrijeme je da uđemo u mračnije područje. U Pakistanu džini nisu bića iz bajki. Oni su stvarne prisutnosti. Duhovi spomenuti u drevnim tekstovima koji mogu nastanjivati ruševine, planine, bunare, napuštene kuće, pa čak i usamljena stabla. Postoje cijela sela koja ne sijeku određena stabla jer netko tamo živi. Postoje i ceste gdje vozači izbjegavaju zaustavljanje noću. I područja gdje nitko ne gradi, iako se nalaze na savršenim mjestima za to. Priče se ponavljaju, neobjašnjivi zvukovi, sjene koje prate prolaznike, kamenje koje pada ni otkuda. U Karačiju, Lahoreu i Pešavaru postoje zgrade u kojima noćni čuvari odustaju nakon kratkog vremena. Ne žele raditi u blizini njih. Neki se turisti smiju. Sve dok ne provedu noć čujući korake u praznom stanu. Džini su poznati po tome što su nepredvidljivi. Nisu uvijek zlonamjerni. Ponekad jednostavno zauzimaju svoj prostor. Ali poštovanje je obavezno. Nitko ne želi izazvati ono što ne može vidjeti. Nakon istraživanja ovih svjetova, rituala, transa, opsjednutosti, džina, postavlja se neizbježno pitanje. Zašto ova intenzivna mješavina religije i misticizma? Odgovor leži u povijesti zemlje. Pakistan je rođen na teritoriju gdje su stoljećima koegzistirale različite kulture. Hinduizam, budizam, islam, plemenske tradicije, animistička vjerovanja i šamanske prakse ostavili su duboke tragove. Ljudi ne odvajaju ove utjecaje. Doživljavaju ih prirodno. Nakon molitve može uslijediti amulet. Egzorcizam bi mogao započeti stihom iz Kurana. Ritual bi mogao spojiti duhovnu glazbu s gestama predaka. Nema proturječja, samo kontinuitet. Vjera organizira, strah štiti. Tradicija objašnjava ono što logika ne može. Nakon što se uroni u ovaj svemir, shvaća se zašto je Pakistan tako teško dešifrirati. Ne može se razumjeti samo kroz karte, niti kroz povijesne knjige, niti kroz modernu analizu, jer ovdje vidljivi život ovisi o nevidljivom životu. Životu koji svi znaju, ali se malo tko usuđuje iskreno objasniti. Oni koji dođu u kontakt s ovim praksama izlaze promijenjeni. Ne zato što vjeruju u sve, već zato što razumiju nešto bitno. Za Pakistance duhovni svijet nije mit. On je dio svakodnevnog života. Stalna prisutnost koja prati, štiti i ponekad užasava.